Ja sam Kristijan Ruš, ja sam profesionalni vatrogasci iz Belina. Ja sam prije 5 godina ja sam radio ovdje u vatrogasci u Zagrebu, u Savska. I sad sam došao ovdje da ja ne mogu, ne znam, šta ću ja raditi ovdje, pomoć nešto i to sve. I situacija ovdje na terenu? Strašno. Ne znam ja šta ću ja reći. Jeste se već susreli u karijeri sa ovakvim intervencijama? Nisam. Kolega iz Berlina, gospodin Kristijan Ruš, vatrogasac hrvatskih korijena, čija obitelj je porijeklom odavde iz Siska. I kada je Kristijan čuo šta se dogodilo u Hrvatskoj, naravno koji svaki vatrogasac koji ima svoju obitelj sjeo u auto i došao ovdje u Hrvatsku pomoć. Dovezao je humanitarnu pomoć i automatski ponio, kao što vidite, svoju opremu za rad na visini i za spašavanje ljudi, da je odmah pomogao svojim obiteljima. Kad smo mi čuli da je on tu, a mi smo na terenu, znamo ga, dugo surađujemo, već više od 5 godina imamo suradnju sa berlinskim vatrogascima preko Kristijana, odmah smo ga iskoristili i povukli s nama da i s nama odradi još koju intervenciju. Okreni.